Kako se društveni sustav prikazuje kroz arhitekturu? Šest zemalja regije u drugoj polovici 20. stoljeća živjelo je u zajednici pod imenom Jugoslavija. Socijalistička zemlja nakon Drugog svjetskog rata gradi niz objekata koji su trebali utjeloviti temeljne društvene ciljeve i vrijednosti. Federativnost, antifašizam, nesvrstanost i modernizaciju. Sustav rado prihvaća arhitekturu kao partnera u predstavljanju svoje stvarne ili zagovarane otvorenosti i progresivnosti. S raspadom Jugoslavije takva arhitektura ostaje bez društvenog pokrovitelja, bez ideologije koju je izgradila. Tadašnja obećanja ostaju neispunjena ili gube izvorni smisao. Maroje Mrduljaš, stručnjak za urbanizam i arhitekturu modernizma, kao dio naše filmske ekipe istražit će fenomene razvoja toga društva i njegova kraja, te arhitekture koja je dala oblik idejama tadašnjeg vremena. 6 zemalja regije koje su nekada bile u sastavu Jugoslavije imaju zajedničku prošlost, iste probleme u sadašnjosti i vjerojatno sličnu budućnost. Možemo li u vrijednostima nedavne prošlosti naći poticaje za buduće bolje društva?